Svim zainteresiranima, naročito nezaposlenim osobama, sajam zapošljavanja u Vitezu prilika je da upoznaju predstavnike 50 tvrtki iz područja kantona Središnja Bosna, a koje su prezentirale svoje djelatnosti i eventualno upražnjena radna mjesta. Sajam u ovom obliku koji se već po četiri put održava na području Srednjobosanskog kantona ima za cilj znači da osigura, odnosno omogući poslodavcima, nezaposlenim osobama da na jednom mjestu i pored svih naših znači svakodnevnih aktivnosti se sretnu, razmijeni svoje iskustva, iskažu svoje potrebe na način znači da direktno iskomuniciraju tu vrstu suradnje kad je u pitanju tržište rada i odnos ponude i snage, radne snage i radnih mjesta. Mi jednostavno želimo znači da na taj način osiguramo znači nezaposlenim osobama da ne budu samo statistika i broj na našim evidencijama i da se poznaju, odnosno da osjeti da se neko za njih brine i da se društveno osjećaju društveno korisnim i potrebnim ovom okruženju, ovom društvu. Evo, kad se računaju ovdje prošla tri sajma, kako su bili rezultati, jeste li sumirali to već? Pa mi na određen način smo davno prepoznali i shvatili da mi nismo jedini faktor na tržištu rada, odnosno jedini faktor koji može utjecati na kretanje kad je u pitanju tržište rada. Služba za zapošljavanje u okviru svojih svakodnevnih poslova, odnosno u opisu poslova koji nam je dat i mandatom kojim se mi bavimo, znači pokušava jednostavno da na najefikasniji, najkvalitetniji način iskomunicira nezaposlene osobe i poslodavce. Mi nismo sami tu, kao što sam spomenuo, tu postoji federalni zavod, postoji Ministarstvo rada i socijalne politike i Federacije BiH, koje sa svojim sredstvima daje, znači omogućava da se poticaji daju poslodavcima koji su zainteresirani za primanje radnih osoba, odnosno nezaposlenih osoba koje se nalaze na našim evidencijama, te na taj način i mi pokušavamo znači da zauzmimo svoju ulogu i mjesto u tom priči kad je u pitanju tržište rada, da najbolji način odgovorimo potrebama. Poslodavci koji su došli na sajam u potrazi za novim kadrom tražili su zaposlenike različitih struka. Dalibor Sičanica, tajnik udruge poslodavaca općine Kreševo. Udruga poslodavaca općine Kreševo okuplja mala i srednja poduzeća i obrte gdje radi većina ljudi u Kreševu. Evo, mi smo danas ovdje na sajmu i tražimo diplomiranog inženjera strojarstva. Adisa Čehojović, zaposlena trenutno u firmi Karadža Trade Kašmir koja se nalazi u Bugojnu, Podgaj BB. Tražimo konkretno rukovodioca proizvodnje namještaja, odnosno konkretno zanimanje tehnologija obrade drveta. Mi smo tvorca mašina za drvnu industriju i hidrauke iz Gornjeg Vakfa Tehnika. Trenutno koji nam kadrovi trebaju, to su mašinski inženjeri, bravari i tokari. Znači, to su nam trenutno kao su pozicije potrebne. Ovo ostalo imamo, znači, sve moguće ove druge radnike. Tako da to nam treba još neki 5-6 kadrova dodatni. Pa ćemo vidjeti danas, valjda će doći, biti dobar odziv radnika, odnosno nezaposleni, pa ti nadamo se da će biti posao za sve. Ja sam Darko Josipović, firma, znači predstavnik firme Sarajevski kiseljak, dioničko društvo za eksploataciju mineralnih voda i plinova iz kiseljaka. Tu smo, evo, da stvorimo neku širu bazu, prije svega visoko stručno obrazovanih kadrova, ekonomskog smjera, tehničkog smjera. Imamo trenutno raspisanje, odnosno bio je raspisan zatvoreni natječaj za popunjavanje radnih mjesta u sektoru marketinga, brand menadžeri, odnosno voditelji robne marke i asistent u marketingu, pa primijetio sam da baš nemamo neku široku bazu kandidata kada je ovaj naš kanton u pitanju, a pogotovo tamo lokalna općina Kiseljak, Kreševo, Fonjica, pa nadam se evo ovim putem da ćemo uspjeti ovo malo proširiti u bazu. Ja sam Mario Brkan iz Viteza, diplomirao sam na Pravnom fakultetu u Sarajevu 22. novembra prošle godine. Već sam 6 mjeseci nezaposlen na birovu. Od ovog sajma očekujem nove ponude za posao. Vidim da nas je se okupilo u velikom broju i nadam se da će ovu prilikom i naći zaposlenje. Prvo pripravnički da odradim staž, a onda nadam se i stalno zaposlenje. Milena Križanović iz Viteza, fizioterapeutski tehničar. I na birovu, ja? Otkad sam završila školu. Koliko je to već? 10 godina. Okrugli. I očekuješ nešto od ovog sajma? Ne, uopće. Sam sam se odazvala, nek nije do mene. Benjamin Bašić, dolazim dole Busovača, Grablje, vozavač motornih vozila, eto, to je tu.
Misliš da ćeš ovdje danas biti uspješan po pitanju nalaska posla? Ne vjerujem, ali eto, došli smo upit. Što? Da se proba? Ja. Ono što je primjetno na tržištu rada u kantonu Središnja Bosna, kao i u ostatku Bosne i Hercegovine zadnjih godina, jest deficitarnost određenih kadrova. Upravo zato služba za zapošljavanje kantona Središnja Bosna pokušava učenicima završnih razreda osnovnih i srednjih škola pojasniti koja su to zanimanja tražena i ne treba se brinuti kako naći posao nakon škole. Deficitarna zanimanja su, znači, u visokom obrazovnom sistemu su liječnici, inženjeri raznih profila, dok imamo viška ekonomista i pravnika. Kad su u pitanju ove zanatske struke, tu su sve građevinski i specijalistički, znači, zanimanja koja su bitna, znači, za onu operativnu fizičku fazu proizvoda. Jedan od ključnih ciljeva održavanja i ovog sajma je unapređenje suradnje između ključnih partnera na tržištu rada, poslodavaca, nezaposlenih osoba i javnih službi za zapošljavanje.